Lijepo, rješavamo zadatak u kojem trebamo dokazati jednakost izraza s lijeve i s desne strane. Korijen iz 4 plus 2 korijen iz 3 je 1 plus korijen iz 3. Pokazat ću vam na dva načina. Prvi je upitan hoće li vam profesor priznati, jer kad mi trebamo dokazati da su dvije strane jednake, u principu trebali bi krenuti s jedne strane i dobiti drugu. Vama je možda, prvo ću pokazati lakši način. Da mi koristimo i lijevu i desnu i da uređujemo i lijevu i desnu istovremeno. Gledajte, ako se želim riješiti ovog korijena, ja ću sve kvadrirati. Dakle, kažemo, ovaj prvi način je upitan, no mislim da ćete ga lakše shvatiti, pa ću onda i drugi. Dakle, kad ja nešto kvadriram, trebam staviti cijelu lijevu stranu u zagradu na kvadrat. Jednako je cijela desna u zagradi na kvadrat. Evo, recimo, zašto pokazujem na ovaj način? Baš da uočite ovu caku, vi često kad kvadrirate desnu stranu rekli bi da je to 1 na kvadrat je 1 plus korijen iz 3 na kvadrat je 3, 1 plus 3 je 4. Krivo. Da vidimo kako sad ovo kvadrirati. S lijeve imamo korijen i kvadrat, možemo li ih eliminirati? Možemo ako smo mi sigurni da je ovdje pozitivan broj. A je, 4 plus 2 korijen iz 3 je pozitivno. Jednako. Sad, ovo po formuli, prvi plus drugi na kvadrat je prvi na kvadrat, to je 1 na kvadrat 1, plus dvostruki prvi puta drugi. 2 puta 1 puta korijen iz 3 je 2 korijen iz 3, i plus drugi na kvadrat, korijen iz 3 na kvadrat je 3. Pogledajmo jesmo dobili isto. 4 plus 2 korijen iz 3, ne možemo tu ništa posebno mijenjati, niti zbrajati. 1 plus 3 je 4, dakle kad pređem na desnu, vidim da sam dobio jednako. A evo je na drugi način. Drugi način je tako reći isti kao prvi, samo jednostavno znamo da ne smijemo dirati obje strane jednadžbe. Krećemo od one koja nam se čini jednostavnija. Ajde ako krenemo s desne strane, ili ovako. Ako znam da je korijen iz x jednako y, to bi značilo kad bih y kvadrirao, da bih ja trebao dobiti x. Dakle, korijen iz x meni ovo x, a ova strana y. Znači, ako bi ja ovo kvadrirao, trebao bih dobiti ovo. Dakle, krenit ću od 1 plus korijen iz 3 na kvadrat. Malo prije smo to izračunali, da je to prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. I to je 4 plus 2 korijena iz 3. E sad, znači krenuo sam s desne. Što znači, ako je 1 plus korijen iz 3 na kvadrat ovo, da je 1 plus korijen iz 3 zapravo korijen iz tog broja. I ja sam time dokazao da je desna strana jednaka lijeva. Evo, to je to. Hvala što ste gledali i ovaj video. A u sljedećem pogledajte kako ćemo riješiti zadatak 6.3. Apsolutna vrijednost od 3 minus korijen iz 8 minus apsolutna vrijednost od 2 minus korijen iz 18 kroz apsolutna vrijednost od 4 minus 3 korijen iz 2 plus apsolutna vrijednost od korijen iz 2 minus 2.